Kad sam imao 20 godina, krenuo sam zajedno sa svojom generacijom i brojnim Hrvatima, i ne samo Hrvatima, nego građanima Hrvatske, u borbu kako bi Hrvatska bila ne samo slobodna, ne samo samostalna, nego i puno bolja država nego je bila država prije. Kako bi Hrvatska bila, kako je tada bila pjesma vrlo popularna, jedna od 12, tada 12, zvjezdica na zastavi Europske unije. Kad sam imao 20 godina, pokapao sam, išao na pogreb, na pogrebe, brojnim svojim prijateljima, tada djeci koji su ginuli za tu Hrvatsku. Ali ne za Hrvatsku kakvu imamo danas i kakvu imamo u proteklih 30 godina. Ovo nije država za koju su ginuli hrvatski branitelji, a velika većina od njih poginulih bili su upravo moja generacija. Ta generacija kojoj pripada i Andrej Plenković danas je trebala biti ponosna na svoju djecu, pa već i čak na unuke, i ta djeca i unuci su trebali živjeti u europskoj, modernoj, civiliziranoj, normalnoj državi. Ne žive, a vode ju oni iz moje generacije koji su za vrijeme rata bili mami od suknji. Biću posve otvoren, a jako dobro znamo na koga mislimo i svi znamo na koga se misli kad se izgovore dva slova AP. Ovo što se dogodilo u zadnjih mjesec dana, ovaj šok, pobudio je u meni, u mojoj cijeloj generaciji, a ja sam duboko siguran, i u svim građanima Republike Hrvatske nadu da Hrvatska doista može postati onakva država za kakvu su ginuli hrvatski branitelji 91. Ta nada su rijeke, rijeke pravde, rijeke koje će preplaviti Hrvatsku i izbrisati sav talog, svo smeće koje nam je HDZ u zadnjih 30 godina napravio, i već 18.4. ćemo svi zajedno, duboko sam uvjeren, graditi treću Republiku Hrvatsku. Hvala lijepo.